Marvel u, u osnovi započeo 1961. sa prvim brojem Fantastic Four, kojim je naravno stvorena ta jedna od centralnih ekipa svemira, a tijekom idućih desetljeća stigle su i druge grupe, osvetnici, x i Inhumans i brojne, brojne druge, a uz njih svemir se raširuju brojne dimenzije i podsvjetove, brojne čarobne lokacije i one prizemljene, a u to sve je kasnije stigao i koncept multiverzuma gdje je svemu spominutom dodano još niz varijacija i kroz godine različite grupe su u osnovi imale drugačiji pogled na rješavanje onoga protiv čega su se borili. Različiti temperament vođa i općenito pogleda na svijet i cijeli svemir, što je dovelo do sukoba između njih. Tako smo dobili osvetnike protiv X-mena, osvetnike protiv Fantastične četvorke, Fantastičnu četvorku protiv X-mena, osvetnike protiv Defendersa i brojne druge bitke i neslaganja, a uz to i borbe između različitih lokacija u svemiru i pod vodom a naravno tu su bile i običajne vrlo velike prijetnje koje su prijetile svemiru i cijelom multiverzumu, a koje su pojedine grupe zaustavljale bilo samostalno, bilo u suradnji sa nekom drugom grupom. I nakon jednog takvog događaja, rata između dvije svemirske vanzemaljske vrste Krijeva i Skrullova, koji je naravno zahvatio i zemlju i njezine brojne junake, Iron Man je primijetio da su pojedini članovi imali zasebne bitne informacije i da su svi surađivali i podijelili ono što znaju, rat je mogao biti spriječen ili bar brže zaustavljen. I zbog toga je pozvao čelnike glavne grupa na sastanak u Wakandi i predložio da se udruže i osnuju svojevrsno vrhovno tijelo između superjunaka, illuminate Prvom takvom sastanku prisustovali su kralj Atlantide Neymor koji je predstavnik svojevrsnog anti-junaka, Reed Richards odnosno Mr. Fantastic iz Fantastične četvorke koji predstavlja znanstveni dio superjunačke zajednice, čarobnjak Dr. Stephen Strange koji je predstavnik mistične strane Marvelovog svemira, profesor Charles Xavier vođa x i predstavnik Mutanata, kralj i predstavnik Inhumansa Black Bolt i sam Tony Stark koji je predstavnik osvetnika i junaka koji podupire rad s vladom umjesto mimo nje i naravno predstavnik općenito običnog čovjeka bez supermoći. Thank okay. you. Osim njih prisutan je bio i kralj Wakande, Black Panther. Većina njih je uglavnom bila protiv osnivanja takvog saveza, ali su se složili da bi takvi tajni sastanci ipak mogli imati koristi kod budućih velikih prijetnji. Jedini koji se apsolutno nije složio bio je Black Panther, koji je smatrao da su svi oni preegoistični i arrogantni i da bi potencijalno neslaganje moglo dovesti do katastrofe. I osnovi bio je u pravu, grupa se nije slagala i vrlo brzo raspala, iako su se ipak povremeno sastajali uoči većih događaja uz neke promjene sastava s obzirom na nestanak, smrt ili jednostavno nedostupnost pojedinih originalnih članova. Illuminati su zapravo jedan novija tvorevina koja je retroaktivno ubačena u prethodne događaje i vremensku liniju Marvelovog svemira, a koja se sastajala u tajnosti, možemo reći vukla konce u pozadini događaja. Grupu su stvorili pisac Brian Michael Bendis i crtač Steve McNevan 2005. godine s prvim pojavljivanjem u stripu New Avengers broj 7 i usađeni su u pozadinu svemira retroaktivno od spomenute priče Chris Krull War koja je originalno izašla više od 30 godina ranije, 71 više manje sve poznate velike događaje Marvelovog svemira do danas. Grupa je bila u osnovi zadužena za sigurnost svemira 616, odnosno standardnog Marvelovog svemira, ali kroz multiverzum postojale su i druge varijacije ove grupe sa raznim drugim članovima. A grupa stiže i u Marvelov filmski svemir. Naravno, očekuju se određene promjene s obzirom da je MCU drugačiji od stripova i za razliku od njihova grupa će osim jedinstvenog svemira biti zadužena za cijeli multiverzum i prema tome će sadržavati članovi iz raznih svemira. Dakle, tko bi mogli biti članovi filmskih iluminata? Prema traileru za Multiverse of Madness će se od sedam članovi nova Šest stolica jedno mjesto za verziju Charlesa Xaviera koji naravno ima svoju. I definitivno se očekuje gostovanje glumca Patrika Stewarta. Ovo vjerojatno neće biti isti profesor X iz prijašnjih filmova, već neka druga verzija. Jedan će nevjerojatnije biti čarobnjak, bila alternativna verzija Doktora Strange ili verzija Barona Mordoa ga vidimo u najavi. Postoje glasine o povratku glumca Ensona Mounta u ulogu Black Bolta koju je imao u kratkotrajnoj seriji Inhumans, čime bi savršeno popunio odgovarajuće mjesto u grupi. Osim njega postoje glasine za pojavljivanje Toma Cruza u ulozi verzije Tonya Starka, potencijalno Superior Iron Mana kojega možda vidimo i u traileru, iako je naravno možda to ipak lik koji prvi padne na pamet, kapetanica Marvel, i to potencijalno Monica Rambeau. Jedan od potencijalnih gostujućih likova koji je gotovo potvrđen je i kapetanica Carter koja bi isto mogla biti član. Steve Rogers je inače također bio jednom član Iluminata. Prince Namor bi se trebao prvi puta pojaviti u nastavku Black Panthera, tako da nekako sumnjam da će ga ovdje uvesti, ali to je naravno mogućnost. Serija koja nam je uvela pravi filmski multiverzum bio je Loki, koji nam je doveo brojne alternativne verzije Lokija, pa je moguće da i jedan od Lokija bude dio multiverzumskih iluminata. Ako ne on, možda neki drugi lik iz Asgarda. Odinson! Hail, the Brave! What Asgard light to Midgard? I naravno ostaje nam Reed Richards kojega svi željno iščekuju unutar MCU -a, a Fantastic Four film je već i najavljen. Ovo bi bilo izvrsno mjesto da nam natuknu budućeg glumca kojega naravno ipak ne moraju koristiti kasnije ako se predomisle iako bi ja nekako radije povratak starijeg filmskog glumca iz prethodnih filmova. I'm one of the greatest minds of the 21st century. I'm engaged to the hottest girl on the planet. Mogućnost je naravno da nas zavaraju i zapravo nam kao člana Illuminata da je umjesto rida člana ridove familije, verziju Nathaniela Richardsa kojega smo već upoznali i čija bi variacija trebala biti jedan od većih negativaca ovih faza MCU-a. U svakom slučaju, vaše pretpostavke pišite u komentare. Ja vas pozdravljam do idućeg videa.